Nemoj da te moja čarolija rastuži, Odet. Ne traje cijeli dan. Čime mjesec izađe, i tako svaku večer morat ćeš biti na jezeru kad ti mjesečnja dodirne krila. Poslušaj me, Odet. Ja ne uživam u ovome. Možda malo, samo malo. Želim kraljevstvo tvoga oca. Uzmi ga. Imaš dovoljno moći. Ne, pokušao sam. Kad nešto ukradeš, moraš se boriti za to da to sačuvaš. No, vjenčam li se nasljednicom prijestolja, tada ćemo zajedno vladati, kralj i kraljica zanavijek. Znaš? Nikad. Hej, kamo ćeš? Čim mjesec zađe, postaćeš labud. Ma gdje bila?